nalazimo se u muzeju Anđela u Varaždinu. Ovih dana slavimo 9 godina od njegovog osnutka. A inače, u muzeju Anđela, osim mojih radova, imamo jednu stvarno respektabilnu zbirku artefakata širom svijeta, a i nekih naših značajnijih umjetnika. Nakon 35 godina stvaranja na temu Anđela, muzej Anđela u Varaždinu je postao meta i centar jednog duhovnog događanja, meta mnogih posjetitelja, turista, Varaždinaca. Raspisujemo natječaje za kratku priču, imamo koncerte u našem dvorištu, Rajskom vrtu. Anđeli su bića koje povezuju sve ljude na svijetu, bez obzira na njihovu religioznu pripadnost. Ta krilata sveta bića prepoznata su od svakog čovjeka na kugli zemaljskoj i zato ja velim da svakako onaj ko je izgubio svojeg anđela u ovom 21. stoljeću mora doći u Varaždin, pogledati u muzej anđela, možda i u anđelinjak, možda baš njegov anđeo ovdje spava.